Dragi moji, dobrodošli. U današnjem videu pokazat ću vam kako napraviti mlaznicu. Pokazat ću vam više načina na koji se to radi, pa znači počnimo sa samim materijalom od kojeg se ovo radi. Idealan materijal za izradu ovoga bio bi vam 310 nehrđajući čelik. Isto tako dobar materijal za ovo je i gus, odnosno giza, ljevano željezo. Tri naziva za istu vrstu materijala, znači, te je ujedino i ovakva, znači, vodovodna cijev, mogu i one poslužiti. Pa da vidimo, znači, na koji način možemo to napraviti. Evo, znači, ovako izgleda ova mlaznica kad nije povarena, samo znači kad je isječeno. Evo, pogledajmo iznutra. Ovo je, znači, redukcija za cijev. Pa ajmo znači početi s tim kako se ovo radi. Znači za početak trebat će nam ovakva jedna traka. Ja sam uzeo 2 cm i znači samo ovako napravite. I tu ćemo označiti. Ne mora biti previše precizno. Znači tu označimo gdje nam je kraj. To odrežete, ja ću ovako ofrlje jer je ovo samo demonstracija. Inače stavite kutnik pa odrežete. Evo ovako znači. Sad smo dobili opseg znači cijevi. To vam je inače promjer cijevi puta 3,14. Zatim to presavijemo ovako na pola. I zatim stavite na našu cijev. Ovako. I znači sad označite te dvije polovice i podijelili ste cijev na pola. Znači ovako ovdje. Ajde recimo da smo to ovdje označili. Kad ste to napravili, uzmete škare, odrežete znači ovdje cijev, papir. I znači dobili ste dvije polovice, zatim te polovice odrežite na pola, napravite polovicu, ovako, i odrežete znači 5 mm, ovako. Samo malo nek otvorimo, znači ovo ovdje polovicu. Stavite gdje ste označili, ovako, i znači označite ovaj donji dio, ovako, ovdje i ovdje, zatim ovdje potegnete crtu i dobit ćete znači ovakav komad. Zatim možete otprilike, možete znači ovaj komad papira opet prepoloviti na pola. Možete otprilike odrediti sredinu ovako. Znači ovako. Ovdje i dobijete ovakav profil, znači. Ovaj ovdje kraj ne režete. Znači samo ovako zarežete sa brusilicom ovo što je označeno i ovu sredinu. To se odreže i znači dobijete ovakav profil. Znači ova ovdje crta, to vam je ovo tu. To vam služi da možete stisnuti cijev. Ova ovdje rupa koju vidite, znači to vam je ovaj ovdje dio. A ovaj kraj znači koji ostane, to su vam ovi ovdje dijelovi. Dosta jednostavno, znači ovdje ovu rupu, za nju se ne brinite jer dosta vam je staviti čavao ili ekser i samo znači zavarite i to je to. I onda ćete dobiti ovakvu jednu mlaznicu. Poslije malo pobrusite i to je to. Znači, kad ovo stiskate,
obavezno ove ovdje krajeve ugrijite. I znači, prije nego što idete savijati, odrežite ovako jedan prsten, stavite unutra i znači stavite cijev. To vam služi da ne biste znači iskrivili ovu ovdje cijev i da biste dobili ovako znači lijepo savijanje, da sve drži u centru ujedino. Znači kroz ovaj prsten bi vam išla još i ovako jedna cijev. Dobro, sad ovo ne paše jedno na drugo, ali nema veze. Za potrebe demonstracije poslužit će. Znači, kad varite ovaj ovdje komad, stavite ispod ovako komad limenke od piva. Znači, isto odrežite traku, duže od ovoga, znači, duže od ove ovdje mjere. I znači, stavite je ovako. Kad varite, znači, neće vam se zalijepiti materija za ovu cijev, jer ova limenka neće dati, kao što znate, bravarska elektroda 613, znači rutilna, ne lijepi se za aluminij. Ujedino će vam ostati i znači malo lufta, tako kad se var uhladi, ovo će se znači malo stisnuti, ali ćete i dalje moći znači micati ovu mlaznicu po cijevi i samim time regulirate dužinu plamena. Znači, to bi bilo to o ovoj mlaznici. Ne znam da li sam rekao, znači razlika je 10 mm. To bi bilo to o ovoj mlaznici. Drugi način izrade je da prerežete cijev. Ovako ovdje, znači stisnete je, ubacite je u komad. I znači to radite dok ne dođete na odgovarajući promjer. Zatim probušite rupu. Narežete navoj, znači kroz ovu cijev i kroz ovu cijev i znači stavite vijke da vam drži ovu mlaznicu za brener. Nikako nemojte bušiti kroz cijev brenera, znači kroz tubu, tijelo. I eto, znači to je kako napraviti ovu mlaznicu, da berite način koji želite. Još jedan od načina bio bi znači da stavite redukciju, naravno od vodovodnih priključaka. Samo malo ide naći pa ću vam i to pokazati. Evo me natrag. Znači, još jedan od načina je da uzmete ovako jedan redukcijski čep. Ako kupite znači u željezari ovu cijev, već će imati narezani navoj. Znači, imamo redukciju. I zatim uzmete ovakvu mufu. Ovdje je malo vareno na njoj jer je od nečeg drugoga bila, ali nema veze. Znači, pobrusite ovaj navoj unutra koji je. I znači, samo zavidate. Ovako. I to je to. Znači, ovaj navoj ovdje pobrusite. Zavidate za cijev i gotovo. Samo onda gubite mogućnost regulacije. Samim tim, eventualno možete staviti ovako u jedan nipple, kad bi znači to bilo unutra da ne morate brusiti. Ajde, zavidaj se. Dobro, neće, evo ga. Znači ovdje dobijete dosta debeli dio koji neće tako lako izgoriti, znači na drugi kraj ovako redukcijski čep i to je to. Jedna stvar kod ovoga što ne volim je što su ove redukcije i znači ovi fittingsi otišli u vražju mater. Kinezi to ne rade ravno, to je iskreno čista fantazija kako uspiju tako u koso to narezati, ja ne znam kako im to uspijeva. Tako ne znam, možda bude problema ako želite ovo staviti na primjer u kovačku peć ili u peć za taljenje aluminija, jer će stajati sve u koso, jer ovo je, Bože te sačuvaj, napravljeno. Ali eto, to je još jedan od načina na koji možete napraviti ovu mlaznicu, pa vidite što vam najviše paše.
A do sljedećeg videa, pozdrav!